Dobar svima, dobrodošli u još jedan video iz video serije Definicija istine stvarnosti. Ovo je drugi video u seriji o podacima, informacijama i znanju i tako dalje. Pogledajte si prvi ako niste koji je jako važan. Prvi je ključan, dakle, ako prvi niste pogledali, ovo tu će vam biti samo zbunjujuće. Dakle, pa, mislim možete pogledati pa prosudite sami, ali meni se čini da će to biti zbunjujuće. Ja bi vam svakako savjetovao da pogledate prvi video. Ok, evo sada recimo da ste pogledali prvi video. Sad, što je to podatak? Dakle, već sam rekao da ću spomenuti Hermenautiku, pa ta disciplina se bavi zapravo interpretacijom, ja, pa stvarnosti ako govorimo o filozofiji, ali isto tako jezika, bilo pisanog, bilo izgovorenog, što je smisao tog što neko govori, što, koje značenje ima i tako dalje. Sad, naravno, ja nisam Hermenautičar ili kak se god već kaže, nebitno, ali dakle, postoje ljudi koji se tim bave, ali nije ni nužno da budete hermenautičar da bi mogli ovaj, eh, shvatiti to što ću ja sad reći. Dakle, podatak je artefakt. U prvom videu sam objasnio što znači artefakt pojam u ovom kontekstu. Dakle, podatak je artefakt, odnosno osnovni element da pojednostavim, a to bi mogu biti broj, simbol, riječ, karakteristika, funkcionalnost, što god hoćete može biti. Ovisno, postoje neke hijerarhije njih namjerno neću uopće spominjati, osim sad u jednom videu, ali nekad ono što je podatak može biti informacija. Zavisi o kontekstu i o razini te hjerarhije. Ili nešto što... Da, staću tu. Dakle, nešto što je podatak Nekom drugo može biti informacija i obratno. nekom ono što je informacija, nekom drugom će biti samo podatak. Ok, dakle, podatak je artefakt ili osnovni element koji predstavlja dio stvarnosti, odnosno o, rekao sam da je to sve što postoji, ali izvan konteksta nema nikakvo značenje niti iskoristivost. Dakle, nužan je odnos, interpretacija u nekom kontekstu, dakle, odnos tih podataka koje mi prikupljamo da tako kažem, a to dolazi od svjesnog bića. Dakle, za davanje konteksta, interpretacija u tom kontekstu je jedina moguća od strane svjesnih bića. Tako da vi možete imati Excel tablicu sa tisućama brojeva, da budem sad ono plastičan i skroz jednostavno, ali ti brojevi ne znače ništa ako vam neko ne da kontekst u kojem trebate sagledati te brojeve i onda vi to svjesno sa svojom umom uh, obradite. I onda to vama nešto znači. Jer to i dalje ništa neće značiti ti podaci zidu kre kojeg stoje. Dakle, imate računalo sa Excel tablicom, imate zidu od cigala pored kao i za mene, to i dalje ti podaci apsolutno ništa ne znače tom zidu to sad glupo nek zvuči možda ali jasno da to tako je zašto zato što zid nije svjestan tih podataka a ne može biti svjestan jer nije svjestan generalno zatim podatak je temeljni jel osnovni element stvarnosti koji čeka interpretaciju ajmo reći čeka interpretaciju podatak može biti bilo koji je aspekt stvarnosti ili postojanja koji je zabilježen zabilježen od strane svjesnog bića, dakle neki brojevi zvučemo neka mjerenja i tako dalje, ali kažem, bez konteksta ili interpretacije u umu svjesnog promatrača, on i dalje ostaje bez značenja, odnosno možemo reći da ne postoji u ovom kontekstu. Tako da tamo u nekoj zvijezdi može biti skriveno milijarde bilijuna nekakvih brojeva koji bi nastali mjerenjem nečega, ali ti brojevi ne postoje dok svjesni promatrač ne, ne dođe ih promatrat. I to sad bi mo, neko mogao se sjetiti, a pa to je ono kolaps uh, of wave function, kao kolabriranje uh, ove valne funkcije, kako se već kaže. Jel? Dakle, ali ne znam, nisam išao u tom smjeru, možda ima neke veze, ali kažem, dakle, svi ti brojevi koji bi nastali mjerenjem nekakve zvijezde ili bilo čega, oni ne postoje do trenutka mjerenja tek kad svjesni promatrač izmjeri nešto u toj zvijezdi, neki tlak, temperature, zračenje, što god bi slučaj, dobije neke brojeve koji ako se promatraju u kontekstu tog mjerenja zračenja zvijezde i tako dalje, imaju jedno značenje i mogu pomoći konstruiranju jednog, jedne vrste znanja, dok kad bi te iste brojeve stavio u kontekst videoigre, imali bi neko sasvim drugo značenje što znači da je kontekst tu jako bitan, a isto tako jako bitan promatrač, odnosno on je temelj, bez promatrača ovo ništa nema smisla, ne postoje podaci, ne postoje informacije, ne znanje, ništa ne postoji. Dakle, bez svjesnog promatrača podaci bi ostali neprepoznati, neinterpretirani, a time i nepostojeći u smislu značenja. Tek kada se podaci adekvatno obrade, po iz njih deriviramo značenje u vidu informacije. Dakle, derivirano značenje iz hrpe podataka, kad izvučemo iz, ono, da su podaci recimo hrpa nek nekakvih brojeva i mi sad izvučemo nešto smisleno iz te hrpe brojeva, to je onda informacija. Informacija o čemu? Pa o stanju koje predstavljaju ti podaci. Stanju čega? Pa stvarnosti, postanja. Jel? Ili tog dijela stvarnosti u kojem gledamo. Mogu bi reći još tog dijela referentnog okvira stvarnosti ako mislimo recimo da možemo govoriti o igrama o snovima, o bilo čemu, a da nije materijalno, tipa zvijezda ili jel nešto. Tako jel? Dakle, je to isto bitno e, prepoznat. Primjerice, broj ili simbol može biti podatak, ali dok ga ne interpretiram unutar određenog konteksta, on ne prenosi nikakvu informaciju, kao što sam sad rekao. Bolje nek što sam ovdje napisao. Pa evo primjer. Dakle, primjer. Ovaj tu broj, ako vidite. Ja ću vam pročitati. Podatak 1 kroz 137.035.999.177. Ok, šta je to? Pa kaže konstanta fine strukture svemira sad već nešto znate da, da, na šta se to odnosi, ali ovaj broj sam po sebi ništa vam nije značio dok nisam sad dao neki, ajmo reći, kontekst. Tako da ovaj broj ne znači ništa dok ga ne stavimo u kontekst, a ako ga i stavimo u kontekst, a on nije stavljen u odnosu s drugim podacima i strukturama, a to bi bili, kad kažem strukture, to bi bili procesi mjerenja, kriteriji, pragovi djelovanja, pragovi transformacija, tako što god možete smisliti, a da bi se moglo nekako ja, iskoristiti za rastumačivanje tih podataka, taj podatak ne može postati informacija dakle ovaj broj sam po sebi nije informacija to je podatak jer ja da bi bila informacija koju možete komunicirati nekome a da nosi neko značenje dakle informacija nosi značenje e, o tom nekom dijelu stvarnosti onda morate to nekako interpretirati tako da kad koristim pojam artefakt to sam već rekao u vezi s podacima ja ga koristim kako bi označio da podaci nisu jednostavno prirodne pojave Dakle, da oni postoje, plutaju negdje u zvijezdama i tako dalje. To je jasno sad, kad govorimo o ovom, mislim si pa on nema ja smisla objašnjavati, ali svejedno jedno ću objasniti za svaki slučaj. Dakle, već su podaci rezultat ljudskog djelovanja i interpretacije. Artefakt u ovom kontekstu naglašava da su podaci oblikovani kroz ljudsku interakciju sa stvarnošću, kao konstrukti našeg uma koji predstavljaju tu stvarnost. Ali ipak treba je dalju interpretaciju kako bi postala informacija ili kako bi nakon toga onda konstruirali nekako e, znanje. Dakle to je bitno prepoznati kad kažem artefakt, to je konstrukt ljudskog uma. Dakle podatak, informacija, znanje, sve to konstrukt ljudskog uma kao i mnoge druge stvari. Dakle da bi podaci postali korisni svjesnim bićima koji imaju kapacitet interpretiranja stvarnosti, imaju inteligenciju im omogućava onda da zauzdaju tu stvarnost na temelju čega? Pa na temelju znanja o karakteristikama stvarnosti i mehanizmima koji ravnaju tom stvarnosti dakle to je bitno prepoznati zato nam trebaju podaci koje izvlačimo iz te stvarnosti nekako ajmo reći izvlačimo šta to znači onda iz tih podataka izlačimo opet informacije koje nam pomažu da bi mi konstruirali e, znanje koje u, ili ajmo reći sliku stvarnosti koja je zaista vjerna toj stvarnosti. Znači, ono, kopiju te stvarnosti. Dakle, mi stvarnost, kakva goda je i mehanizme koje na njom ravnaju, moramo nekako preslikat u naš um kroz, ajmo reći, prizmu svačanja, razumijevanja, da bi onda mogli povratno djelovat adekvatno na tu stvarnost. Dakle, da možemo zauzat, pa na primjer, dakle, mi moramo razumjeti kako radi elektromotor, a da bi to mogli napraviti, moramo prvo razumjeti kako radi električna struja, šta to je, elektromagnetsko polje, okretno, ovako, onako, da bi mi iz tog našeg razumijevanja, do kojeg smo došli kroz hrpu podataka mjerenja ne znam čega pa onda smo formirali neke, derivirali neko značenje u obliku informacija i onda znanjem smo dobili sposobnost odnosno mogućnost ili kapacitet da izradimo tehnologiju kojom onda zauzdavamo zakonitosti ove stvarnosti za našu korist šta god to sad značilo i zato je važno a ljudi to mnogi ne prepoznaju a što nije problem kad to neki nasumični like na cesti ne prepoznaju, nego oni koji se bave znanošću oni ne prepoznaju da znanost je direktno vezana sa inženjerstvom dakle mi kroz znanost otkrivamo ove ovoj stvarnosti puno toga kako ona radi koja je njena priroda karakteristike i tako dalje ne bi li mi to naše znanje pretvorili u tehnologiju kojom mi možemo, ajmo reći, jahat na razumijevanju ove stvarnosti. Dakle, da možemo imati motore s unutarnjim sagorijevanjem. Zašto? Jer razumijemo procese koji postoje u stvarnosti, koje sad znamo kako rade. A prije nismo znali. Imali smo možda neke brojeve koje smo gledali kod tele u šarena vrata, nismo znali što to znači. Da bi onda kroz izvlačenje značenja iz tih podataka na kraju došli do znanja koje sad praktički svaka budala, ajmo reći, zna, pa da, motor će četiri cilindra je unutarnje zgaranje da Carnotov motor ili ne znam šta, pa šta to uopće znači. Ali razumijete, to tako funkcionira. Tako da to bi bilo kratko o podacima. Dakle, samo još jednu za kraj da ponovim podatak je artefakt koji predstavlja dio stvarnosti, nekako predstavlja, ali izvan konteksta nema nikako značenje niti iskoristi. Tako da je za tu interpretaciju nužan odnos tog podatka s drugim podacima i tako dalje interpretacija u nekom kontekstu koja dolazi od svjesnog bića. Dakle, to je ključno. Evo, toliko o podacima, nam se bilo korisno zanimljivo. Vidimo sljedeći put u videu o informacijama. Pozdrav!